Jeste li o sadržaju vještačenja razgovarali sa gospodinom Željkom Jakušom, izvršnim direktorom sektora bonitetne regulative kontrole banaka iz HNB-a? Nisam. Nisam. Na strani 1, odlomak 4 službene bilješke stoji da ste rekli kako nalazi ono što ste do tada utvrdili je kao dobro. U utvrđenjima Hrvatske okay. Narodne banke. Zato što smo imali jedan od prvih materijala koji smo analizirali. Je li točno to što je navedeno u bilješci? Da. Dobro. Službena bilješka je vezana u ovom bilješku. Da. I tu je pisano, prvi puta se spominje da gospodin Blažević nije stigao izraditi vještačenje, da nije raspolagao sa relevantnom dokumentacijom od 2.8.2010. Dakle, to je poslije podizanja optužnice. Na čiju inicijativu je sastavljena službena bilješka od 2.8.2010. koju ste potpisali vi i zamjenica ravnatelja gospođa Sani Ljubičić? Taj zapisnik je zajednički dogovor. Zajednički dogovor? Tako. Možete nam to pojasniti kako to mislite zajednički dogovor? 2.8.2010. Da. Pa imate u sudskom spisu. Sve lijepo piše da smo zbog... Nemamo u sudskom spisu, zato molim da nam pojasnite to. Upravo je to razlog zato što to nedostaje već 5 godina u sudskom spisu.